Na početku smo još jednog druženja u emisiji Kerigma Vjera i djela. Svima želimo dobrodošlicu i ostanite s nama uz ove teme. Što znači ljubiti bližnjega kao samoga sebe? Zašto je čovjek hram Božiji? Kako slijediti Gospodinove riječi, ljubi neprijatelja i moli za progonitelja, tumači fra Mario Knezović. U Kerigmi smo razgovarali sa kotorskim biskupom monsignorom Ilijom Janjićem o životu katoličke zajednice u Crnoj Gori i suživotu s pravoslavcima. Od samih početaka naših druženja važno mjesto u emisiji zauzima razmatranje tekstova iz Svetoga pisma. Tako ćemo činiti i danas sa stalnim suradnikom fra Marijom Knezovićem. Fra Mario, hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Uvijek bio hvaljen, pozdrav vama i svima koji su uz nas u ovim trenucima. Evo, s radošću idemo na stranice Svetoga pisma i danas, i to idemo u knjigu Levitskoga zakonika. Gospodin Mojsiju prenosi poruku za narodu kojoj se između ostaloga kaže: ne mrzi svoga brata u svom srcu, dužnost je koriti svoga sunarodnjaka, tako nećeš pasti u grijeh zbog njega. Poruka je za svačiji život ovo. A sigurno, dakle, Levitski zakonik na neki način donosi i, ajde recimo tako, zakonski okvir života, ali na unutarnjem području. Dakle, on ne regulira primarno odnose među ljudima na građansko-zakonskom odnosu, premda možemo naravno u njemu iščitati brojne odredbe koje se tiču i konkretnih naših manira i čina na vanjskom zakonodavnom području. Dakle, ovdje nam jasno kaže Stari Zavjet da je mržnja smrt, jer tko mrzi svoga brata, on zapravo u tom trenutku prestaje biti sposoban da čuje Boga i da živi Božije poruke. Mi dobro znamo da je Isus bezbroj puta govorio o potrebi tog ljubavnog pomirenja sa svojim najbližima, jer to je na neki način naša i mjera. I ako se sjetimo Staroga Zavjeta i trenutka kada Bog pita Kaina: gdje ti je brat? Dakle, nije ga upitao najprije što si s njim učinio, ni zašto si ga ubio, nego gdje ti je brat? Onda se Kain pravda: nisam ja čuvar brata svoga. Jesmo, mi smo odgovorni za one koje nam je Bog podario kao životne suputnike, osobito one koji su dio našeg najbližeg okruženja, a to je brat. Ovdje kad se govori o bratu, ne misli se samo na krvno srodstvo među braćom, nego mi, ako smo u Kristu kršteni, a jesmo, mi smo svi od tog trenutka braća. Nema više Židov, Grk, nema rob, slobodnjak, svi smo postali braća. Zato svaka mržnja prema ljudima zapravo u nama ubija svaku mogućnost da ostvarimo ono na što smo pozvani. A ovdje kada nam kaže da je potrebno ukoriti ili koriti svoga sunarodnjaka, zapravo nam se želi reći ono što danas mi rijetko shvaćamo, da nemamo pravo abstinirati i oprati ruke kao Pilat od Isusa i kazati: mene se ta priča ne tiče. To je ta bolesna ravnodušnost. Dakle, mi smo dužni ukoriti svoga sunarodnjaka. To znači one koji nas vode, oni koji su naša blizina, one koji nama upravljaju, oni s kojima dijelimo možda isti kruh, kazati im što nije po Božiju moralno, što nije po ljudsku i zakonski prihvatljivo, njihove riječi, njihova djela, imamo pravo na onaj način koji je Božji način upozoravanja, i upozoriti i prekoriti kako bi im pomogli da se spase. I evo, zato smo dužni da upozoravamo one, korimo one, prekorimo one koji ne idu pravim putem, jer su dio i oni naše životne priče. Također je ovdje zanimljivo, evo, govori se i o hramu Božijem. Naime, Pavao Apostol prenosi sljedeće upozorenje koje, evo, želimo naravno da protumačite. Hram ste Božiji i duh Božiji prebiva u vama. Ako tko upropašćuje hram Božiji, upropastit će njega Bog, jer hram je Božiji svet, a to ste vi. Ovdje je vrlo važno, Dragane, reći da je problem što je danas čovjek sam sebe privatizirao. Evo, ja taj termin uzimam mučeći se kako meni i svima nama pokušati približiti i razjasniti što to znači da smo mi hramovi duha Božijega i da smo odgovorni za te hramove.
I ako narušavamo sklad i svetost toga hrama, a to je hram Božji u nama, onda ćemo mi zapravo izgubiti svaku životnu mjeru, a u konačnici ćemo izgubiti sebe. Bog nas neće kazniti ono kako mi mislimo, ali mi sami sebe kažnjavamo. Dakle, prvo mora čovjeku današnjice biti jasno da on nije vlasnik ni proizvođač svoje intime, svoje savjesti, svoga hrama. Jer mi smo po krštenju postali djeca Božija. Dobili smo kristolikos. Mi smo hramovi Duha Svetoga. I kada bismo mi imali to duhovno strahopoštovanje prema stvarnosti u nama, mi se ne bi olako poigravali sa tom najvećom vrijednošću koju imamo. A to je sveta klica Boga koja se nalazi u čovjeku. Ali danas je čovjek toliko drzak da je udario na sve, pa i najsvetije. To je na vlastiti hram svetosti u sebi, svetograđem, čudnim činima, nakaradnim, moralnim činima, izobličenošću svojih postupaka i kao da je zanemario da mi nismo samo tijelo, nego da smo duh i po duhu smo puno značajniji i važniji, zapravo smo po duhu jedino vječni. Ima još zanimljivih naznaka i stvari o kojima svakako vrijedi čuti i protumačiti ih. Naime, Evanđelje po Mateju donosi, čuli ste da je rečeno oko za oko, zub za zub, a ja vam kažem ne operite se zlomu. Evo, je li ovo, frmario, malo i čudno i neshvatljivo? Pa jeste. Mi danas, evo, ne znam nija, čovjek ima danas obrambeni stav. Kada bih ja sada zamanio da vas udarim, vi biste naravno branili, pa možda biste nehotično i nako u inerciji mene i pljusnuli. U čovjeku je obrambeni mehanizam razvijen. Prema tome uzvraćati istim načinima kako primamo udarce. Ali Isus salto mortale, sve okreće drugačije. I želi nam reći, ja nisam došao ovaj svijet osvojiti udarcima, nego ljubavlju. I zato sjetimo se onog trenutka kada su Isusa privodili u Maslinskom vrtu, jedan od Isusovih suputnika, vojnika njegovih, hajde recimo pristaša, uzeo je mač i odsjekao uho vojniku rimskome. Isus je rekao, vrati taj mač u korice. Ja nisam došao da se borim na takav način. To nije moje oružje. To nije naše oružje. Mi nećemo uzvraćati odmah za zlo zlim. A stari zavjet je, nažalost, imao taj, ajde recimo tako, više običajni ritual osvete, oko za oko, zub za zub, ti meni, ja tebi. Pa imamo mi danas takve nakaradne i čudne uzrečice, tko se ne osveti, taj se i ne posveti. Srećom Božijom da taj nije u našem narodu uglavnom uvriježen, ali je u mnogim drugim narodima u našoj blizini na istoku, tko se ne osveti, taj kao da se ne posveti. A gdje je tu Evanđelje? Isus nigdje to ne kaže. Nego kaže da se ne opiremo zlu, nego da molimo da se to zlo od nas otkloni, a da pomognemo i onima koji čine zlo. Jer moramo razumjeti da Isus kad je polazio na križ, on nije pravio diskriminaciju. Ja polazim na križ samo zbog svojih pristaša, zbog svojih učenika, zbog onih koji me tješe. On je upravo, ja mislim prije svega, pošao na križ zbog svojih progonitelja i onih koji su mu činili zlo. Ona prava pobjeda ne mora doći ovdje za vrijeme našeg zemaljskog života. Nama je to kršćanima teško shvatiti. Mi nekad i kažemo i mi čujemo u crkvi. Mi moramo biti kršćani agresivniji, moramo dotući neprijatelje. A je li to naš put? Mi u konačnici želimo slaviti onu pobjedu gdje ćemo dobiti trajni pehar, vijenac slave. Evo, imamo još nešto što želimo promišljati. Dosta smo govorili o tom odnosu između prema braći, prema sestrama, prema onima koji su iste vjere. Mnogi će danas reći da je teško doista živjeti i s vlastitim ukućanima, a Isus nas upravo poziva da ljubimo i svoga neprijatelja. Koliko je to danas realno ostvarivo? Koliko smo hrabri kao vjernici to živjeti? Pa mislim da onog trenutka kad počnemo vjerovati da je ostvarivo, da se može i ostvariti. Naravno, nama bi bilo danas najlakše u ovoj emisiji kazati, ljudi moji, ajmo preskočiti ovu Isusovu riječ, ajmo je zanemariti, ma kako ću ljubiti neprijatelja, pa ne mogu u kući
ni vlastitu nevjestu ili ne znam nija svoga brata ili sestru ili kolegu na poslu. Ali je moguće, jer dočim Isus to kaže da to treba činiti, to znači da je ostvarivo. Jer Isus nikada neće postaviti pred čovjeka zahtjeve. Isus je najveći pedagog kojeg je čovječanstvo ikada moglo vidjeti. Najveći psiholog, najveći analitičar, najveći prognostičar, sve. Dakle, on zna da je to moguće, zato nam to govori. Koliko danas čujemo mi izričaje od naših ljudi, pogotovo kad mi svećenici imamo, ne znam, nija prigodno ispovijedi uoči Božića, Uskrsa, pa dođu onako i oni koji možda ne misle da je to baš tako potrebno, više zbog sela nego zbog sebe, i kažu, ja sam u miru sa svima koji hoće sa mnom. Mm-hmm. A mislim, šta bi čovjek nego na to se smiješio? Šta to znači? Dobar sam s onima koji su sa mnom dobri. Upravo Isus to kaže. Kakva li vam plaća ako ste dobri s onima koji vama čine dobro? To mm-hmm. može svat. Zato ne treba ni herojstvo, zato ne treba ni dobrota, zato ne treba ni ljubav, zato ne treba ni Krist. Ako si ti dobar samo s onima koji su s tobom, to je trgovačka mjera. Mm-hmm. Ti meni, ja tebi. To čine oni koji nisu poznali Krista. Ako jedan papa, svet Ivan Pavao II, mogao zagrliti, porazgovarati s onim koji je njega htio ubiti, Turčina, onda zašto mi danas ne možemo zagrliti one koji možda protiv nas izgovore neku nesmotrenu rečenicu, možda neku laž ili klevetu, možda su nas ogovarali, pa zašto ne možemo prići njima i kazati im, evo, u ime Isusa Krista, ja te prihvaćam, premda me ti progoniš, jer blago progonjenima zbog pravednosti, znamo u blaženstvima da će biti njihovo kraljestvo nebesko. Mm-hmm. Ali evo kad govorimo o tim neprijateljima, tko su danas nekako stvarni neprijatelji današnjice, ajmo reći, i vjernika čovjeka? Pa teško je neprijatelje definirati. Ja mislim da danas mi bolujemo od opasnosti nepoznatog neprijatelja. Mm-hmm. Tako nekako ja dolazim do nekih zaključaka i svojih malih iskustava s ljudima. Ljudi se straše nepoznatog prijatelja, nepoznatog počinitelja, nepoznatog okleveteljitelja, ne znam nije kako bih nazvao više. Ali ja mislim da čovjek danas, koliko god ima, ajde recimo tako, tih neprijatelja, mi smo postali proizvođači neprijatelja. Mi proizvodimo u svojim slutnjama, u svojim strahovima neprijatelje oko sebe. Ja mislim opet, Dragane, da je danas najveći neprijatelj čovjek sam sebi. Jer rekao je Isus, nećemo se mi onečistiti što ulazi u nas, neće nas ljudi oko nas učiniti da smo mi zli, nego iz našeg srca izlaze i bludništva, i zle namisli, i mržnje, i neprijateljstva. Dakle, čovjek bi trebao konačno sa sobom uspostaviti razgovor, vidjeti gdje smo mi to sami sebi neprijatelji, jer često sebe dovedemo u škripac, a onda kad padnemo, ne da nam vlastita oholost da priznamo da smo zastranili, onda nam je lakše prebaciti bar dio odgovornosti, ako ne svu krivicu, na druge oko nas, na okolnosti, mm-hmm. na društvo, na satelite i meridijane, na predsjednike Amerike, na kineske saveznike. Svatko je kriv, samo mi nismo. Pa gdje bi ja? Pa ne, pa nas progone. I danas ja mislim da je čovjek prije svega sebi najveći neprijatelj, a onda tek se može okrenuti oko sebe i spoznati tko su mu još može biti neprijatelji, ali takve je Isus rekao treba zagrliti i voljeti, jer to je mjera evanđelja. Hvala lijepo, fra Mario, i na ovom razmatranju danas. Bog vas blagoslovio i nadam se da se vidimo i čujemo idućeg puta. Želje nam je kroz emisiju doznati o životu katoličkih zajednica i izvan naših granica. A u idućim minutama saznaćemo kako živi zajednica vjernika u Crnoj Gori, koliko ih tamo ima, kakvi su odnosi među vjerskim zajednicama i odnos države prema katoličkoj zajednici. Razgovarali smo sa monsinjorom Ilijom Janjićem, kotorskim biskupom. Pogledajte. Preuzvišeni Oče biskupe, hvaljen Isus i Marija, i dobrodošli u program naše televizije. Vas da budi i pozdrav svim gledateljima.
Evo, započet ćemo ovaj razgovor, ovaj naš susret sa vašim nedavnim posjetom Vatikanu i papi Franji. Dakako, bili ste u sklopu Međunarodne biskupske konferencije Svetih Čirila i Metoda. Pa evo, možete li nam kazati za početak kako je došlo do toga susreta i nekako koje su bile teme tog razgovora? Da. Mogu reći da sam imao ad limina posjet Rimu, posjet bazilikama i ujedno susret sa Svetim Ocem Papom. Tu su biskupije Međunarodne biskupske konferencije, zato iz četiri države, biskup iz Subotice, biskup iz Zrenjanina, biskup iz Beograda, srijemski biskup, onda iz Novog Sada Đuro Đuđar, on je za grkokatolike, biskup iz Skoplja, biskup iz Prizrena Prištine, biskup iz Bara i evo iz Kotora, nas devet. Ta Međunarodna biskupska konferencija zove se Međunarodna zbog toga što iz četiri države. Susreli smo se sa Svetim Ocem Papom. Taj naš susret nije bio pojedinačan kao što je bio sa onim Ivanom Pavlom II. I sa Papom Benediktom XVI. Nego je on imao susret ovako zajednički. Svi smo se okupili oko njega, kao oko oca. On se tako lijepo približio nama da smo se malo i iznenadili sa tom njegovom blizinom i njegovim interesom kako je u našim sredinama, jer je znao da smo mi svi skupa jedna velika manjina, svaku u svojoj biskupiji, jedino možda što Subotička nije, ta biskupija ima oko 250 tisuća. To je velika razlika od, na primjer, Kotorske biskupije koja nema niti 10 tisuća, otprilike 8 tisuća. Papa se interesirao također za naše sredine i svakoga je biskupa pitao malo, a posebno se zanimao za ekumenizam i onda smo mi svako rekli kako jest. Evo, između ostaloga, valja spomenuti da je upućen i jedan prijedlog papi Franji, odnosno Svetoj stolici, da se, kako vi spominjete, Međunarodna biskupska konferencija Svetih Čirila i Metoda, koja obuhvaća Crnu Goru, Srbiju, Makedoniju i Kosovo, podijeli na nacionalne biskupske konferencije. Kako je u tom smislu zaključeno ili išta zaključeno novoga? Pa dopis da bi se najprije odcijepila biskupska konferencija, naprimjer Srbije da bude, ima već 3-4 godine. I to se ponavlja. I papa zna za to. I on zna i prilike. Međutim, još ništa se nije riješilo. Znači, ostaje status quo. Ali problem je što ako bi nastala nova biskupska konferencija Srbije, što onda ove druge? Ovi na jugu je, opet ostaje Skoplje, Prizren ili Priština, Bar i Kot. Opet smo daleko jednih od drugih. Znači, nije to baš tako jednostavno. Ali ta naša biskupska konferencija je i zanimljiva. Ima od devet biskupa, dva su Mađara, dva su Hrvata, dva su Albanca, jedan je Rusin, jedan je Slovenac, jedan Makedonac. Znači, rijetko gdje ima takva... Ali tu se vidi i naše katoličanstvo i naše zajedništvo. Možete li nas evo upoznati sa životom katoličke zajednice u Crnoj Gori? Kako ona živi, koliko imate svećenika, kako se odvija taj nekako život u Crnoj Gori što se tiče te zajednice? Ako se uzme čitava Crna Gora, onda tu su dvije biskupije, zapravo Barska nadbiskupija i Kotorska biskupija. Barska nadbiskupija ima možda oko 13 tisuća vjernika i to je više albanski živalj, a Kotorska biskupija, rekao sam već oko 8 tisuća, to je više hrvatski živalj, jer Boka Kotorska sve tamo do 1946. godine uvijek je bila uz Dalmaciju.
a tek je onda priljubljena ka Crnoj Gori. Narod koji je i sada, a prije ga je bilo više, počeo se iseljavati kada je pomorstvo malo klonulo i to pomorstvo koje je i donijelo čitavo bogatstvo, kulturno blago i gradile se tolike crkve baš zbog tih pomoraca, to je eto učinilo da ta Kotorska biskupija koja ima i te ljepote, prirodne ljepote, kulturne ljepote i ljepote svetosti, Sveti Leopold, Blažene Gracija, Blažena Ozana, službenica Božja Ana Marija Marović. Evo, taj narod koji je priljubljen uz te planine, visoke planine i duboko more. I kud će drugo nego pogled prema nebu, prema Bogu. Možda i taj ambijenat eto stvorio i tolike svete duše koje isto nas pozivaju da kao vjernici svjedočimo za Boga, za crkvu, jer mi smo oni koji se nalazimo sada u kao jedna manjina. Mm-hmm. Jer većina je pravoslavna. Mm-hmm. Evo ovdje ćemo se samo malo vratiti unatrag u vaš život. I pitat ću vas, odakle vas u Kotorskoj biskupiji, odnosno kako ste vi došli na područje Kotora? Znam da ste odavde iz Bosne i Hercegovine. Ja sam rodom iz Bosanske Posavine, iz Župe Vidovice, koja ima dosta svećenika i časnih sestara. U ono vrijeme, kada sam pošao u srednju školu, u Sjemenište, to je bilo 1959. godine, kada su zvanja bujala u Bosni, kada je u to doba nadbiskup Marko Alaupović imao i na pretek kandidata, a meni je bila tetka Euzebija, časna sestra, dole u Boki, i ona kaže, dođi pa vidi. To je nešto slično kao što je Andrija, kad je vidio Mesiju, otišao kući, i rekao bratu Petru, dođi pa vidi. Mm-hmm. Tako sam, eto, ja za Kotorsku biskupiju od prvog dana Sjemeništa. I bogoslovija. Sjemenište je bilo najprije 2 godine u Pazinu, mm-hmm. onda druge 2 godine u Dubrovniku. Teologija je bila u Splitu i zaređen sam za svećenika 1969. godine. Evo, bio sam više župa u Kotorskoj biskupiji i zadnju župu, 9 godina sam bio tamo u Herceg Novome i odatle sam evo pošao za Kotor 1996. godine, znači sad će još malo 21 godina. Oče biskup, evo, spomenuli ste da ste 21 godinu biskup, ali djelujete u jednoj specifičnoj biskupiji. Naravno, tu prije svega mislim na suživot sa pravoslavnim vjernicima. Pa kakav je taj suživot katolika i pravoslavaca? U bazi, kod naroda, između vjernika i vjernika pravoslavne crkve i katoličke, to je poznati taj suživot. Najviše se to prepoznaje u mješovitim ženitbama. Mm-hmm. Tako da taj zajednički život je u narodu onaj koji je indikator kako bi trebalo živjeti. Međutim, uvijek postoji neki ekstremi koji ne žele takav život. A crkva želi gajiti i to zajedništvo i na jedan vidljivi način. Poznato je kada je večernja uoči blagdana Svetoga Tripuna, onda u katedrali u Kotoru, kod večernje ima kađenje moći Svetog Tripuna. To je zanimljivo. Kod oltara s jedne strane 6 muškaraca
katolika, s druge strane šest muškaraca pravoslavne. I kod kaženja jednu kadionicu uzme u svoje ruke pravoslavaca, a s druge strane uzme katolik. I znači zajednički kade moći svetoga tribuna. Tako da i to je jedna lijepa simbolika i toga našeg zajedničkog života. Mi trebamo da se molimo, da se obistini ona Kristova želja, da svi budu jedno, utunum sint. Sada ćemo preći na ovu malo višu razinu što se tiče odnosa države prema katoličkoj zajednici. Znamo da je Crna Gora potpisala temeljni ugovor sa Svetom Stolicom. Je li se on poštuje? Kako se odnosi država prema katoličkoj zajednici? Uvažava li se ta velika i bogata prošlost i duhovna i kulturna vezana za katoličku zajednicu? Da. Temeljni ugovori između Crne Gore i Vatikana je jedan veliki napredak između povezanosti države i katoličke crkve, te prisutnosti koja je toliko stoljeća prisutna na tim prostorima. I osnovala se jedna komisija koja se sastala nekoliko puta. Nekoga vidnoga napretka nema, ali se osjeti da državne vlasti imaju jedan veliki respekt prema nama. A taj respekt je također uvažavan kada se gledaju sa strane tih umjetnina, toliko kulturnog blaga, što gotovo 60% kulturnog blaga, što postoji samo Kotorska biskupija, je dio čitavog crnogorskog blaga. Znači, tu kada dođu i veliki državnici isto dođu u Kotor i to bude privatno, dakako, u Kotor da vide tu katedralu koja je remek dijelo naše prošlosti, gdje smo eto prošle godine proslavili 850 godina od posvete te katedrale. 326 godina prije nego se znalo za Ameriku, katedrala je već bila ljepotica grada Kotora. Koliko je značenje katoličke zajednice za Crnu Goru? Možemo li govoriti o tome? Evo, spominjete to kulturno i duhovno blago iz povijesti, ali danas za život Crne Gore. Iako nas je malo, mi želimo imati tu snagu koju nam daje Duh Sveti, dakako, on je prvi akter našeg opstojanja, ali i Sveti Tripun, ali također i ostali miljenici Boke, jer kažemo miljenici Boke, tu je Sveti Leopold, kao što sam već rekao, blaženi Gracije, blažena Ozana i službenca Božja Ana Marija Marović. Svi nam oni daje u krila da krila ta ne smalakšu i da ne padamo, nego da se dižemo i da ostanemo vjerni, makar nas se kaže malo. Ali ta malenkost ima potporu kod samoga Isa, kaže, ne boj se malo stado. Znači, ako je to Krist rekao, znači on je prisutan s nama i želi nam reći ostajte na svome i budite ono što jeste, ne bojte se, nećete ostati sami, nemojte se umoriti, ja ću biti s vama. Oče biskupe, hvala vam lijepa na ovome razgovoru za našu televiziju, emisiju Kerigma, vjera i djela i želim vam svako dobro. Hvala i vama i želim da svi gledatelji ove televizije zavole i Boku, da zavole ljepote te Boke i da dođu da vide one tri ljepote, prirodne ljepote, kulturne ljepote i ljepote svetosti. Zaključujemo i ovo tjedno izdanje.
Zahvaljujemo na pozornosti i pozivamo vas, budite uz nas i za 7 dana na istome mjestu u isto vrijeme. Mir i dobro. Do gledanja.